Nastup ove kandidatkinje će komentarisati gospodin Nedžad Imamović. Gospodine Imamoviću, izvolite. Pa, ova lagana, ali lijepa Sevdalinka čini mi se da nije mogla da pokaže kako u stvari Sanela pjeva. Mislim da je bilo dosta jednostavno. Ona jeste to solidno otpjevala, ali čini mi se da ona bolje pjeva od ovoga što smo sada čuli. Hvala gospodine Imamoviću. Adrijana? Prvo da mamu pitam, je li bolje pjeva? Bolje pjeva. Ali smo vidjeli taj osmijeh. Pa naravno, uvijek mora biti pozitivna, mora biti spremna za sve i ja sam zadovoljna s njom. To je najbitnije. Ko ti je birao pjesmu? Ja sama sebi. Je li ti žao sada? Pa jeste zato što sam u vrlo kratkom roku morala reći pjesmu i tako da nisam znala koju ću, morala sam tu. A jesi ti zadovoljna kako si ti otpjevala? Jesam. To je najbitnije. Jeste. Hvala vam puno.